Da li je uopće trebalo dirati Igora Štimca? Osobno sam uvjerenja da nije ponudio svoju ostavku da bi još ove dvije utakmice bio izbornik. S druge strane, apsolutno sam svjestan svih njegovih krivih poteza, lutanje u sustavu, prilagođavanje protivniku, prevelik broj igrača. Mm-hmm. Na kraju on je sam rekao u intervjuu da je na kraju nisu imali ni glavu ni rep. To je njegova greška. Ali po meni najveća odgovornost je na hrvatskim reprezentativcima. Oni su ti